Pozdrav dragi, dobrodošli u tjedni horoskop za tjedan koji je onako ispunjen ljubavlju zato što nam stiže Valentinovo ovog tjedna. Vama hvala što nas gledate i što privlačite mnogo dobre karme uz Astro Tarot EU. Dakle, ovaj ljubavni tjedan počinjemo sa znakom u kojem se trenutno nalazimo, dakle u znaku Vodenjaka smo još uvijek. Vodenjak, zauzeti, stiže dodatna romantika ovog tjedna u vaš odnos. Možete se radovati iskrenim izjavama o ljubavi i nekim sentimentalnim trenucima zajedno sa vašom voljenom osobom. To je zaista lijepo. Slobodni vodenjaci. Komunikacija sa nekim ide baš fino ovog tjedna, a sada se može i produbit malo. Mogu se reći riječi koje pokreću, koje bude i koje aktiviraju. Može doći i do susrijeta nekog već krajem tjedna. Lijepo i za vas. Što se tiče posla, ne obazirite se na komentare kolega i ne komentirajte ono šta čujete. Tako na poslu također ima nekih papiroloških pitanja, rješavajte brže to što imate i poslušajte savjet od neke ribe. Što se tiče zdravlja, slaba točka, nemate slabe točke, zdravlje je dobro. Ribe, zauzete ribe, dolazi do boljeg kontakta sa voljenom osobom. Doduše, i okolnosti će biti na vašoj strani, moramo priznat. Imat ćete dovoljno vremena biti sa partnerom sami. Biti sami i imat ćete neke nalete dobre energije tokom cijelog tjedna. Slobodne ribe, situacija će se odjednom pokrenuti. Mars će uvesti u vaš život osobu koju ili niste očekivali ili bar do sada niste uzimali onako za ozbiljno. U svakom slučaju, većina vas više neće biti slobodna ovoga tjedna, tako da očekujte ulazak u neke veze. Što se tiče posla, povoljna poslovna situacija, pokažite svu svoju snagu i odgovornost u ovom tjednu. Što se tiče zdravlja, slaba točka, slabost mišića i neki umor. Morate naći načina odmarati i vi to vrlo dobro znate. Ovan, zauzeti ovnovi, nakon to šarma ćete ispeglat, što se kaže, mnoge situacije u kojima će partner onako mrko da vas gleda. Planeti šalju veoma dobro raspoloženje, zato će u ovom tjednu uglavnom sve ići baš onako kako treba. Slobodni, moguće je da sasvim neočekivano uđete u vezu sa vama veoma poznatom osobom. Imate više mogućnosti za zabavu i razonodu, to stoji. U svakom slučaju privlačite pažnju gdje god da se pojavite ovoga tjedna. Što se tiče posla, inicijativa je sad dobrodošla jer ste ušli u podsticajni period koji od vas traži akciju i samo akciju. Zdravlje, slaba točka tjedna, grlo. Izbjegavajte sva hladna i gazirana pića ovoga tjedna koliko se može. Bik. Zauzeti bikovi. Nejasnoće će polako ustupiti mjesto ljubavi ovoga tjedna. Nedoumice će se ukloniti pod naletom strasti kod vas. U prvi plan će doći ljubav. Ostalo će biti malo potisnuto tako u stranu tokom cijelog tjedna. Samo se suzdržavajte od nekih naglih reagiranja i naglih reakcija. Slobodni, vi ćete ovoga tjedna privući novu osobu u vaš život. Mnogi će možda izaći na sastanak s osobom s kojom postoji neka malo veća razlika u godinama. Što starijim, što mlađim od vas, svejedno. Osjetit ćete nalet pozitivne energije uz tu osobu. Što se tiče posla, dobar poslovni tjedan. Veoma dobar. Interesantni novi momenti i novi suradnici. Dogovori koje napravite ovoga tjedna mogu potrajati.
Slaba točka što se tiče zdravlja, mišići vrata. Preporučujemo masažu ili naravno jogu. Da. Blizanci, zauzeti blizanci. Saturn i Pluton će se poravnat u partnerskom sektoru. Željet ćete nešto mijenjati. Sada je pravo vrijeme za neke onako ozbiljnije, malo ozbiljnije razgovore. Tako biste vaš odnos ojačali i učinili ga malo nježnijim i posve boljim. Sve će biti kako treba, nemojte se nervirati. Slobodni blizanci, lakše, no inače ćete flertovat ovog tjedna. Imat ćete pojačane kontakte sa suprotnim spolom. Mnogima će se javiti neka stara ljubav. Neko će poželjeti avanturom malo začiniti vaš život. Savjet je ne jurite. Sve ćete jasnije vidjeti tek narednog tjedna. Znači, samo polako. Što se tiče posla, zanimljive informacije koje niste očekivali vam dolaze. U ovom tjednu se mogu naći i neki novi dogovori što se tiče posla. Zdravlje, slaba točka tjedna, na početku tjedna nervoza, ali prolaznog karaktera. Rak, zauzeti rakovi. Mjesec u vašem polju partnerstva učinit će vas malo ranjivim. Dobra vijest je da ćete s partnerom lako komunicirati o onome što vas muči. Imate dobrog partnera i obitelj, naravno, a često toga niste ni svjesni. Sada ćete ovoga tjedna to vidjeti. Slobodni, bivši ljubavnik bi mogao izaći bukvalno iz ormana. Najbolje je, kažu naši majstori, ne preduzimat akciju. Ništa ne preduzimat. Pustite ga da se trudi i ne zatvarajte vrata nekim novim osobama koje će pokrenuti neka dopisivanja sa vama ovoga tjedna. Što se tiče posla, dobro procenjujete situaciju u kojoj se nalazite tokom tjedna. Prvi dani tjedna izuzetno povoljni, izuzetno. Poslušajte savjet vage koji vam se nudi. Zdravlje, osjetljivost grla i disajnih puteva. Lav, zauzeti lavovi. Znači, zauzeti lavovi, ovog tjedna planeti uspostavljaju prekrasne veze po cijelom kozmičkom nebu. Situacija u ljubavi će se bitno i značajno popraviti. Osjetit ćete kako sa partnerom možete razgovarati o bilo čemu. Osjetit ćete da vas partner voli, vrijednuje i razumije, što je jako dobar osjećaj, moramo priznati. Slobodni, Venera se kreće kroz vaš romantični sektor i donosi nove mogućnosti za izlazak. Aktivirat će jednu osobu prema vama. Komunikacija će se pojačavati iz dana u dan. Nećete biti sigurni šta uraditi. Savjet naših majstora je samo se opustite i dajte šansu novoj osobi. Što se tiče posla, morat ćete pristati na neke uvjete koji vam se ne sviđaju. No, ne očajavajte, jer će se ispostaviti da je pristajanje bio baš mudar potez. Zdravlje, slaba točka, koža. Odmarajte jer vaša koža reagira na stres. Djevica, zauzeti. Merkur kreće u vaš romantični sektor, naravno, imat ćete želju oboje razgovarati o svemu. Mnogi će uživati u nekim duhovnim temama više. Napravit ćete velike korake naprijed i donijeti veliku zajedničku odluku. Slobodni, vama stoji novo poznanstvo, poručuju naši majstori. Većinu vas će neko iz obitelji pokušati povezati sa nekom novom osobom. Drugi će upoznat osobu koja se skoro doselila u vašu okolinu. Nešto će biti egzotično u toj osobi. Uživajte, nema razloga za sumnje i nepovjerenje. Što se tiče posla, moguća je ponuda kojoj nećete odoljeti. Pronaći ćete način za rješavanje financijskih problema.
Zdravlje, slaba točka, period kada ste skloni gojenju. Vi sve znate o toj temi, ali tako da počnite da primjenjujete savjete. Vaga, zauzete vage. U istoj ste energiji i partner i vi. Probudila se nekako vaša veza. Aktivirao se vaš ljubavni život. U ovom tjednu doista može biti nekih lijepih i vatrenih momenata. Sada možete biti podrška jedno drugom. Od nekih svakodnevnih obaveza do nekih ozbiljnih tema. Nije ovo loše nimalo. Slobodne vage, netko sa kim ste u kontaktu ili tko je u vašoj blizini će vas čačnut baš onako kako treba. Zagolicat će vam misli i maštu i pokrenut neke duboke impulse u vama. Što se tiče posla, odložite važne razgovore za neke druge dane. Nije trenutak. Međuljudski odnosi ovoga tjedna vam uopće nisu stabilni. Zdravlje je slaba točka tjedna, disajni putevi. Više se utopljavajte i budite na toplom. Škorpija, zauzete škorpije, napetosti ima kod vas, ima, možda i problema ima, ali jedan dio problema jeste realan, a mnogo veći dio je onako prenaduvan, što se kaže. Ovoga tjedna odbacit ćete mnoge probleme u stranu i vratit sjaj vašem odnosu sa partnerom. Slobodni, evo kod vas, evo i u ovom tjednu ljubavne prilike za vas. Poznanstvo preko prijatelja, nekih društvenih mreža, na nekom okupljanju ili prilikom nekog izlaska. Netko će vas zainteresirati onako na blic i bit će vama baš fino ovoga tjedna. Što se tiče posla, ne ostavljajte ništa za sutra, jer sutra nećete imati vremena ni za šta. Zdravlje, slaba točka tjedna, disajni putevi i kod vas. Preporuka je inhaliranje bosiljkom. Eto, znate, strijelac, zauzeti strijelci. Mars vam šalje samopouzdanje i odlučnost da isterate istinu na videlo. Uspjet ćete partnera uvjeriti samo sa iskrenim i otvorenim odnosom kako želite ići dalje sa njima. Donijet ćete zajedno veoma mudre odluke važne za vas oboje. Slobodni, kod vas ušetala vam je Venera u vaše polje ljubavi i zabave. Zaljubit ćete se i zaljubit će se neko u vas. Nosi vas jedan vatreni talas i u istom treba uživati. Da li će i koliko trajati, to sad uopće nije važno. Posao, imat ćete napete momente po nekim papirološkim pitanjima. Možete očekivati dobitak od osobe koja često putuje. Zdravlje, slaba točka, slabe točke nema, prilično stabilan tjedan za vas. Jarac, zauzeti, kod vas Merkur ulazi u vaš znak u ponedjeljak i mogao bi dovesti do emocionalno nabijene situacije. Ali budući da su svi drugi aspekti onako dobri, završit ćete tjedan još bliži sa partnerom no što ste bili prije. Slobodni i kod vas su strasti proradile. Netko vas čačka, golica vam misli i pali neke unutarnje vatre. Zar je važno da li će to biti veza ili će to biti onako bez obaveza sve? Bitno je da vam je lijepo. Što će tačno biti, ovisi od natalne karte, vi nemojte mozgat previše. To je važno. A što se tiče posla, osjetit ćete nalet energije i samouverenosti. Sve će se nekako dešavati brzinski, ali uspijevat ćete sve obaveze završiti. Slaba točka tjedna što se tiče zdravlja nema. Potpuno stabilna zdravstvena situacija. To bi bilo sve, dragi. Uživajte u ovom ljubavnom tjednu i uživajte u prazniku ljubavi i hvala vam što nas gledate i privlačite mnogo dobre karme u Zastro Tarot EU.